Erna, izvoli. Evo, ja ću staviti Erni ovo na glavu. Erna, ja bih htjela tvoje očale, može. Odlično. A onda ćemo, nakon svake, ili Branko, mogu ja tebi sada nešto pružiti? Hoću primiti moju torbu. Evo, ja bi tvoj beč htjela. Hvala lijepa. Sljedeća stvar nam je čačino dite. Možemo lagano i krenuti dok ja otiđem, mislim mi možemo i pjevati, svirati sve dok se mijenjamo. Izvoli, što ti se sviđa, što bih htjela? Hvala. Možeš šal. Krenimo sa manjim dijelovima ovdje, će? Čak ove vaše bi mi mogli, dok se ja presvlačim, zapravo bez stajanja, jel da? Može. Sljedeća stvar je poremećena, ja mislim. Ajmo preskočiti onda još poremećena. Čak smo prebrzo razmijenili tu odjeću, ja mislim. Da ćemo lagani, ali... Ajde, evo, ja dajem dalje predmete svoje odjevne. Samo
Sljedeća stvar je, koja nam se remiza. Ne, sad je Zečina. Zečina. Tu je tako puno svjetla, ono, ko da smo, ne znam, u kojem... Možemo malo stišati ta svjetla, molim vas. Malo samo, ono, ja ne znam, stvarno, Stravično je, prestravično! Nemoj 1000 eura! Svako dijete 1000 eura, svako dijete 1000 eura. Kad nam Karamarković reda, svako dijete 1000 eura. Svako dijete 1000 eura, svako dijete 1000 eura. Kad nam Karamarković reda, svako dijete 1000 eura. Svako dijete 1000 eura, svako dijete 1000 eura. Kada Karamarković reda, svako dijete 1000 eura. Većina nam obeća